Ovih dana puno se govori o raspolaganju državnim zemljištem. Kritičari agrarne politike ističu kako se od donošenja novog zakona još nije stavio hektar u funkciju. Sam zakon meta je žestokih kritika od samog donošenja. U Agenciji za poljoprivredno zemljište ističu da je ključ raspolaganja u jedinicama lokalne samouprave, odnosno gradovima i općinama. Na njima je da kada se iskaže zanimanje za pojedinu površinu u vlasništvu države prikupe dokumentaciju, proslijede je u agenciju i zatraže daljnji postupak. Do sada je agencija od stupanja na snagu Zakona o poljoprivrednom zemljištu u travnju prošle godine zaprimila je preko 170 zahtjeva od 132 jedinice lokalne samouprave. Međutim, svega je 14 njih imalo kompletnu dokumentaciju i svih 14 je objavljeni su javni pozivi. Što znači, ondje gdje je kompletirana dokumentacija u jedinicama lokalne samouprave koje su predložile to Agenciji za poljoprivredno zemljište, ti javni pozivi su i objavljeni. Da se državno zemljište što prije stavi u funkciju, općinama i gradovima bi trebalo biti od interesa, jer ako odrade svoj dio posla, pripada im 65% zakupnine. U peteročlanim povjerenstvima koja odlučuju kome će zemlja u konačnici, uvijek sjede dva predstavnika lokalne jedinice i tri agencije. Međutim, u javnosti se sve skupa potencira kao spora i neučinkovita procedura zbog kojeg ćemo izgubiti poticajna sredstva na sve one površine koje se do određenog roka ne stave u funkciju. Što se tiče poticaja na to zemljište, prava koja poljoprivrednici ostvaruju, oni će ostvarivati pravo na to. Pitanje je naravno financijske omotnice koja se dijeli na zemljište. Još uvijek mislim da, ali to je sasvim nešto drugo. To nema veze sa ovim dijelom kada se govori da se zemljište neće moći stavljati u funkciju. Zemljište će se stavljati u funkciju onom brzinom, kažem, kako jedinice lokalne samouprave i mi budemo otvarali javne pozive i kako naravno bude interes poljoprivrednika. A njega da kako ne nedostaje. U Brodsko-posavskoj županiji ima i općina koje već rade na tome da prve hektare stave u funkciju po novom zakonu. Za 50 hektara u općini Sibinj objavljen je javni poziv i čeka se izbor najboljeg ponuditelja. Općina Staro Petrovo Selo poslala je kompletnu dokumentaciju i tu se uskoro očekuje raspisivanje javnog poziva. Isto tako su nam i Stara Gradiška, Bebrina, Dragalić, Gornja Vrba i Rešetari poslali svoje zahtjeve. Nedostaje ponešto od dokumentacije, ne mnogo toga, ali poneka potvrda koju je još potrebno priložiti. Sad naravno moramo voditi računa više i o ovom dijelu što se tiče zaštite prirode, za zaštićena područja moramo dobiti posebne uvjete. Na puno mjesta ti posebni uvjeti su da nema posebnih uvjeta, ali svejedno bez toga mi ne možemo raspisivati javni poziv, jer u slučaju da se pojavi da je neko područje zaštićeno područje prirode, mora se poštivati određeni uvjeti što mi moramo onda odmah u javnom pozivu i naglasiti. Javni pozivi i za te općine mogu se očekivati uskoro, ističu u agenciji. Dakle, na poljoprivrednicima je da pokrenu inicijativu za određenu površinu državne zemlje na njihovom području. Na lokalnim vlastima je da tada proceduru pokrenu u što kraćem roku, a onda posao preuzima agencija. Dovoljno brzo, kako se nadaju ministarstvo, ili presporo, kako se često čuje na selu, pokazat će rezultati već ove godine.